Dobrodošli u vijesti CMC-a. Thompsonov poljudski koncert na CMC-u. Taylor Swift Najhumanija. Premijera spota Helene Bastić. CMC televizija će na samu novu godinu u 21 sat ekskluzivno emitirati dio koncerta koji je Marko Perković Thompson održao na Poljudu 30. lipnja ove godine. Kao što smo javljali, cijeli je koncert zabilježen na DVD-u na kojem je polusatni dokumentarac snimljen iza scene poljudskog spektakla. Definirane su liste nastupa glazbenika na dočecima nove godine koje organiziraju gradovi. Tako će na središnjem Zagrebačkom trgu svirati Hladno pivo, Massimo te Goran Bare i Majke raspoložit će Riječane, Džiboni će svirati na Splitskoj rivi, a u Dubrovniku će nastupiti Teška industrija i Kolonija. Opća opasnost će svirati u Karlovcu, Dražen Zečić pjeva u Šibeniku, Nina Badrić u Zadru, Toni Cetinski u Poreću, a grupa Magazin u Čakovcu. Humanitarna organizacija Do Something proglasila je Taylor Swift najhumanijom slavnom osobom na svijetu. Američka je pjevačica tu titulu zavrijedila sudjelovanjem na eventu Winter White Gala u Londonu, kojim se pomagalo mladim beskućnicima, kao i doniranjem $100,000 Nashvilleskoj simfoniji. Na drugom je mjestu slijedi britansko-irski boy band One Direction, a treća je Beyoncé. Pri kraju vijesti premijera spota Helene Bastić. Tisuću riječi postala sam sva smetena, sruši mi sva.